Evo i pregleda interneta. Izdvojili smo stranice koje će biti zanimljive mladim roditeljima, te ljubiteljima poezije i piva. Oni koji su već savladali leksije ispravljanja piva mogu prijeći na sljedeći korak, dizajn vlastite etikete. Labeli olakšava taj posao kroz simpatičan servis koji automatizira proces izbora dizajna, natpisa, pretvarajući ga u igru. Nakon nekoliko koraka, podešavanja detalja, izbora fonta, pozadine, sve je gotovo. Finalni proizvod moguće je preuzeti na svoje računalo, otisnuti ga i dodati novu dimenziju u svom napitku ili, zašto ne, poigrati se sa nekim gotovim kupljenim u trgovini. Roda, roditelji u akciji. Udruga koja je vrlo prepoznatljiva u fizičkom svijetu, posebno među mladim roditeljima, od svojih početaka uspješno gradi i svoj digitalni identitet. Roda.hr je referentno mjesto velikog broja mladih roditelja, najčešće mama, koje ovdje mogu pronaći bezbroj korisnih savjeta. Uz stručne tekstove, akcije, promocije, Roda nudi dragocjen prostor razmjene iskustava. Rodin forum tu zauzima posebno mjesto kao mjesto susreta, komunikacije rodilja, dojilja, mama, koje ovdje mogu brzo potražiti ili dobiti savjet, ali i utjehu. Zaljubljenici u poeziju svoja okupljališta imaju i u virtualnom prostoru interneta. Jedno od njih nalazi se na adresi glaspoezije.com. Ovdje se nalazi prostor rezerviran za stihove poznatih pjesnika, ali i onih novih, još uvijek anonimnih. Predstavljena poezija organizirana je u kategorijama koje odgovaraju raznim raspoloženjima, a od sadržaja na stranicama se nalaze mudre misli, izreke, poučne priče. Autori portala korisnike potiču na suradnju i pozivaju sve pjesničke duše bez obzira od kuda dolaze.